1. marta 2020. godine moja porodica i ja smo posjetili New York Aquarium u Brooklynu i to je za nas bilo zaista jedinstveno i prelijepo iskustvo. Djevojčice su uživale kao i mi odrasli, kao što se može vidjeti iz priloženih slika. Pored obilazaka raznih lokacija i raznih sadržaja, imali smo priliku i da vidimo show koji se prikazuje nekoliko puta dnevno i zaista je bilo lijepo uživati u ovom prelijepom danu. Pogledajte kako je to izgledalo. Nakon 15-minutne zabave sa ovim morskim lavom, uputili smo se u tunel. U tunel u kojem smo imali priliku da vidimo na desetine različitih vrsta riba, od kojih su se svakako izdvajale ajkule, a posebno bijela ajkula po kojoj se zove ova ekshibicija. Najinteresantnije meni je bilo to što je moja mlađa kćerka Ika imala neobjašnjiv izraz lica od samog ulaska u tunel. Dakle, svo vrijeme je njena pažnja bila usmjerena prema ribama, neke čak pokušala i da dohvati, a meni je to bilo interesantno jer nema puno stvari koje njoj mogu zaokupiti pažnju na ovaj način. Kao što možete vidjeti ovdje, mi nismo bili u prilici da joj zaokupimo pažnju ni jedan jedini trenutak. Međutim, nije samo ona uživala, uživao sam i ja. Jer ovo je prvi put u životu da posjetim jedno ovakvo mjesto i zaista je odlično. Na kraju smo napravili nekoliko zanimljivih fotografija. I Emma se naravno slikala s pingvinima, životinjama koje ona obožava najviše na svijetu.